Jedna od najdražih večeri građana Osijeka vratila se na velika vrata. Nakon dužeg vremena vinoljupci su ponovno mogli uživati u vrhunskim vinima Slavonije i Baranje. Baš meni osobno, ali mislim i svima nama drago da su se posjetitelji vratili, da se možemo opet okupljati i uživati. I ovo je super, ovo je kombinacija vina i umjetnosti. Ovo je događaj koji smo dugo, dugo čekali, možda se reći malta na godinu dana. I ovo je osvježenje i užitak. A za pravo kreativno osvježenje pobrinuli su se mladi enolozi vinskog brenda Enosofija, u prijevodu mudrost u vinu. A gdje se ona krije? Na ovoj interaktivnoj etiketi. Naša vinska priča vizija je kreativnosti i digitalne inovativnosti, kažu mladi stručnjaci vinari koji su na vinskom druženju u Osijeku debitirali s tri sorte, grašavinom, rozeom i pjenušcem. Mi smo nova priča koja je zapravo nadišla snagu i moć brenda Fera Vino i nismo htjeli da nas više tržište percipira kao takve, te smo pomoću nove strategije odradili jednu kompletnu novu priču gdje smo izbacili novi krovni brend Enosofija i prva tri proizvoda ispod njega, a do kraja godine sada da iznazi još šest proizvoda. Od Krndije do Iloka svugdje se piju vrhunska vina. U vinariji Buhač za svoja su vina nedavno ovjenčani i svjetskim priznanjima. Merlot Liska nam je dobio broncu na dekanteru, grašavina Liska je dobila srebro i grašavina Šuma je dobila srebro. Mislim da to je jedno najbolje ocjenjeno kontinentalno vino ove godine. Jeste očekivali takav? Pa iskreno, grašavinu Šumu sam i pravio zbog za nastupe na natjecanjima. A ova vina, to su vina koja su redovno u prodaji. Znam da su dobra i htio sam vidjeti kako stoje. 25 vinara Slavonije i Baranje pokazalo je svoja vina u zelenom ambijentu. Među njima su se mogla ponovno kušati i vina susjeda iz Vilanja. Ovo večerašnje događanje je također dio projekta Manjine kao mostovi, gdje u osnovi taj element multikulturalnosti uključujemo u društvena događanja u Osijeku i u cijeloj županiji. Tako da evo, povezali smo tri priče u jednoj. Evo, to je formula koja je pokazala već do sada se uspješno. Od 2003. od kada manifestacije traje, posjetilo ju je više desetaka tisuća ljudi. Večer vina i umjetnosti, kao što ste sami rekli, jedva smo dočekali prva ove godine i prvi puta na novoj lokaciji. Naime, kao što znamo, nije u tvrđi zbog obnove tvrđe u jednom od najljepših osječkih parkova. Kao što vidimo, parkovi su zaživjeli i sa ovom manifestacijom. Drago mi je da smo svi opet zajedno ovdje i drago mi je da je toliko veliki broj ljudi došao. Nadam se da će biti svi zadovoljni s ovime što smo pripremili. I ovo naravno nije ove godine zadnja, jedina, prva ili jedina ili zadnja večer vina umjetnosti. Nastavit ćemo kroz cijelu godinu to obilježavati i održavati kad god to bude prilika se ukazala. Glazbeni gosti večeri vina i umjetnosti bili su osječki glazbenik Jimmy i Sci Fidelity Orkestar, a nastupile su i plesačice plesnog studija Shine. Umjetnički program i radionice Vinotiska za sve posjetitelje pripremio Muzej likovnih umjetnosti.